Obrtnici u Hrvatskoj ne uživaju punopravni status klijenta u bankama. Da stvar bude apsurdnija, zaposleni u obrtu imaju veća prava nego vlasnici obrta. Upitno digitalno doba. Industrijsko doba je poznavalo sindikate. Digitalno doba ne zna kako bi organiziralo sindikate. I napredak u benzinskoj infrastrukturi. Suvremeni koncept mjesta na kojemu ne točimo samo gorivo postao je mjernom jedinicom konkurentskog položaja. Informer. U subotu prije podne, nakon emisije Bez kočnica, na Novoj TV.